Suočen s gubitkom noge ili ruke, pred svakim se čovjekom pojavljuju brojne fizičke i psihičke prepreke koje je potrebno prevladati. Izrada kvalitetne proteze koja će ne samo funkcionalno, već i estetski adekvatno nadomjestiti izgubljeni ud nije jednostavan zadatak. Iziskuje usku suradnju samog korisnika proteze, vrsnog protetičara, fizioterapeuta i liječnika. Vaše putovanje ka vrhunskoj protezi trebalo bi započeti detaljnim razgovorom o vašim potrebama i očekivanjima, kako bi finalni proizvod bio prilagođen vašim željama i potrebama. U moderno opremljenim poslovnim prostorima tvrtke Otos u Osijeku možete zatražiti izradu proteze, ali i potrebno savjetovanje. Njihovi korisnici vrsni su sportaši i aktivni ljudi koji će vam rado pomoći savjetom kako si olakšati život s protezom. No i najkvalitetnije izrađena proteza sama po sebi nije dovoljna za povratak aktivnom životu nakon opskrbe. U vrhunski opremljenoj školi hoda koriste laserske uređaje za uravnoteženje proteze, a uz vas su od vaših prvih koraka u protezi sve do vašeg prvog trčanja. Aktivan život i nakon amputacije cilj je Otosa, a posebno se raduju brojnim uspjesima zadovoljnih korisnika sportaša, koji na svom putu prema vrhunskim rezultatima svoje povjerenje poklanjaju upravo Otosu.